Lijep pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. Danas za vas ideja kako da iskoristite ostatke kore za kolač ili kore koja vam nije uspjela. Istopite 200 g mliječne čokolade sa jednom šuljom od 200 ml mlijeka. Kore za kolač fino usitnite. Te im dodajte mlijeko i čokoladu i sve dobro izmiješajte. Ja sam ih na kraju malo izblendala kako bi mi se smjesa što bolje izmiješala, kore usitnile. Zatim dodajte šulju sitno sjeckanih oraha. Zatim kolačiće oblikujemo na krugove i stavljamo ih na hlađenje. Istopite 100 g maslaca. A u maslac dodajte 3 reda obične mliječne čokolade. Zatim kolače stavljamo u čokoladu. Ukoliko želite možete ih staviti na hlađenje pa napraviti još jednom isti postupak. Ukoliko želite da vam svi budu jednake veličine možete ih vagati na 10 g, mislim da je to sasvim dovoljno, a i ljepši su kad su malo sitniji. I na kraju ih jednostavno uvaljajte u sitno sjeckane orahe. I to bi bilo to. Ako vam se video svidio, bilo bi mi drago da ga podijelite sa prijateljima i ostavite mi like, jer ćete tako podržati mene i rad mog kanala, a za još sličnog sadržaja pretplatite se na kanal. Hvala na gledanju i vidimo se opet.